da. Rekao nekoliko puta i ja i ministar Marić, kojem isto naravno i čestitam na postignućima jer razgovore koje on vodio s ovim predstavnicima agencije Fitch su sigurno pridonijeli da ovako dobro ocijene smjer Hrvatske. A to je da je Europska komisija svoje procjene rasta realnog BDP-a revidirala, dakle ovim jesenskim makroekonomskim prognozama, sa 5,4 na 8,1. Dakle, vlada nema luksus baviti se samo sa jednim segmentom. Vlada se mora baviti sa svime. I kapacitetima i funkcionalnošću zdravstvenog sustava, i dovoljnom količinom cjepiva, i osiguravanje plaća, osiguravanje mirovina, osiguravanje svih segmenata sustava. Po kriterijima iz Maastrichta, da nije bilo korone, mi bi ušli u eurozonu kao odlikaš koji ima sve petice. Do jedne. Do jedne. Bez minusa. Bez ono 4/5. Što nekad je bilo. Nastavu, pa. Dobro. Ono što je bitno ovdje razumjeti da smo mi u okolnostima koje su zaista bile zahtjevne, izuzetno rizične za ostvarivanje ovoga cilja. Znači, ako idete dobrom putanjom, trudite se, prolazite rigorozne kriterije, uđete europski tečajni mehanizam 2-5 dana nakon parlamentarnih izbora, da bi vam neko 5 dana nakon izbora i uopće tempirao odluku da donese tada o vašem putu u europski tečajni mehanizam 2 i bankovnu uniju, to je jedno s drugim vezano, to planirao 5 dana nakon izbora. Pa taj vam mora vjerovati ko da ste mu brat. Ta vrsta povjerenja. Ako se država zadužuje skoro po najnižim ikada kamatama koje možemo zamisliti već dulje vremena, onda se po nižoj kamati i banke nabavljaju novac. Ako banke nabavljaju jeftini novac, onda one plasiraju gospodarstvo isto uz niže kamate, pa i građanima. To smo neki dan govorili. Dakle, mi smo u vremenu bili sada praktički svo ovo vrijeme najnižih kamata ikada. I to je poanta, cijena novca, ona je manja. Što su vaši, evo tu je recimo ova lista kako izgledaju rejtinzi. Kad vi gledate zemlje koje su, evo, 5 članica, na primjer, Njemačka, Belgija, pardon, Njemačka, Nizozemska, Luksemburg i još neko, oni sve imaju AAA. Pa vidio sam tu poruku, jučer mene stalno inspirira i orijentira ovo što govori Papa Franjo o vezi cijepljenja. Dakle, on je bio toliko jasan da jasni nije mogao biti, potičući vjernike prije svega svojim izjavama da se cijepe. Ja ne vidim da je testiranje nešto što je invazivno. Ja ne znam koliko sam se puta testirao, neki dan sam spominjao da sam u Glasgowu. Mi da smo mogli ući na taj prostor improviziran, izgrađen u ovoj konferenciji za borbu protiv klimatskih promjena, morali smo se a. testirati prije puta, pa ih obavijesti da smo negativni. Pa smo onda u avionu, bio sa mnom i ovaj makedonski predsjednik, Benderovski, pa smo se testirali u avionu, pa smo tamo gledali u avionu, jesmo li negativni, jesmo. Onda kad smo došli, dok smo bili u avionu, smo dali tamo, ne znam, službama, kogod da je, da oni gledaju te testove, jesmo li negativni, pa smo onda bili negativni. Pa smo onda tamo prispavali, eto večer, pa smo se ujutro, u utorak u hotelu, prije nego što su nas vratili nazad na mjesto konferencije, opet testirali. I preživjeli smo. Ništa ne boli, nije teško, nikog ne mučimo, ništa nismo strašno učinili. Ne vidimo koji je to element testiranja koji bi mogao biti problematičan bilo kome. Dakle, ok, na početku smo se jako zatvorili jer nismo znali da će nam Bergamo eksplodirati jer je bio blizu. U tom trenutku smo djelovali kao i svi ostali, vrlo striktno, jer nismo znali što će biti. Znači, ako imate airborne disease koji se širi kako se širi, nemate cjepiva, nemate lijeka, imate samo epidemiološki okvir koji se bazirao na, ne znam, dubrovačkoj karanteni. I to je to. Onda smo malo više saznali, više smo naučili, proučavamo, shvaćamo, prilagođavamo mjere, kao i svi ostali. Dakle, mi smo nastojali zaista prilagoditi mjere da omogućimo ovo što je bitno. Rad, odlazak na posao, proizvodnja, javni prijevoz, obrazovanje. To mi je bilo najbitnije. I sad mi je to najbitnije. A ovo smo sad prvo škola za to.
Dobro, to smo učinili zato što je bilo mudro malo umiriti. Ako su tri dana u tom tjednu bila tri dana kada djeca nisu morala ići u školu, još dva produljiti, je bilo interes. Onda smo dobili 10 dana umirenja populacije. Taj koncept da se smiri kretanje populacije nije nešto novo. Dakle, to smo radili prije. Ali normalno da ako brojna kredibilna istraživanja, bio ovdje kod nas, ja mislim da je, kad je to bilo krajem kolovoza, bio gospodin Jokić, došao s ministrom Fuksom, vrlo detaljno smo pratili istraživanje koje smo radili, pa svakome je jasno da ne može biti pozitivnih posljedica ako se škola predugo svede na online. To ne morate biti sociolog da to shvatite, to je jasno svakome. Naravno da želimo da djeca idu u školu, što je više moguće, ali ćemo morati gledati tako da pokušamo suzbiti što je više četvrti val.